Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče, poštovani ministre, poštovani gospodine Capak, kolegice i kolege. Trajanje pandemije kao i činjenica da je nisu u potpunosti uspjeli suzbiti ni cjepivo, ni brojne epidemiološke mjere dovelo je do toga da se u javnom prostoru pojavljuje sve više aktera koji su nezadovoljstvo i frustracije građana brojnim restriktivnim mjerama kao i njihov strah odlučili iskoristiti za vlastite ciljeve, pritom odbacujući autoritet znanosti. Istarski demokratski sabor se od početka pandemije opredijelio za znanstveni pristup sprječavanja širenja zaraze koronavirusom, vodeći se načelom da je očuvanje zdravlja građana najveći prioritet svake zemlje. Shvaćajući naravno da i znanost ima svoje granice, ali na znanstvenicima je zadaća propitkivanja znanosti, a ne na onima koji nemaju potrebne kvalifikacije i stručno znanje. Javno zdravstvo, javnozdravstvene politike i mjere moraju biti prije svega predmet rasprave znanstvene i stručne javnosti. Jer znanost je jedini autoritet u borbi protiv koronavirusa. Nikako ne vidimo valjanu alternativu u instant rješenjima nestručnih ljudi, bili oni iz svijeta politike, civilnog društva, medija, vjerskih autoriteta i ostalih. U IDS-u smatramo da je situacija s pandemijom u fazi kada svi društveno odgovorni pojedinci i organizacije, svi oni koji djeluju u javnom prostoru, moraju jasno i nedvosmisleno pozvati sve građane da se cijepe i da se pridržavaju svih epidemioloških mjera, jer je to jedini učinkoviti način borbe protiv pandemije, što zorno dokazuju podaci vezani uz oboljele i umrle iz procijepljenih zemalja. Uostalom, cijepljenje je kao javnozdravstvena mjera najveći medicinski uspjeh 20. stoljeća, pa i danas. Stručna znanost i dalje mora biti na prvom mjestu. Pa i kod pitanja koja stvara možda sada i najviše prijepora u društvu, poput primjena COVID potvrda i obveznog cijepljenja. No, uvijek pritom imajući na umu da su ljudske slobode, posebice sloboda izbora, temelj svih sloboda, te da mogu biti ograničene samo ako je zaista nužno i znanstveno potkrijepljeno. Zbog svega do sad navedenog, i dalje ćemo biti protiv svakog pokušaja politizacije upravljanja pandemijom. Pritom mislim, s jedne strane, na politizaciju ove dvije godine, ove teme i od strane vladajućih, i rekao bi čak nedostatka uključivosti šire konsenzusa, jer je bilo prilike za to i bili smo spremni u to se uključiti, čime se odavno unijela nesigurnost i nepovjerenje u institucije, ali s druge strane, politizaciju cijele situacije od strane onih koji koriste strah i frustracije građana za stjecanje jeftinih političkih bodova. Jer treba i to reći. U svemu treba postojati jedna granica. Ne samo granica dobrog ukusa, već i granica kada prestaje politička igra i kada nastaje društvena odgovornost. Odgovornost prema ljudima i prostoru gdje živimo, odgovornost prema građanima koje zastupamo i zemlji koju predstavljamo. To je minimum koji se od nas očekuje.